Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Pred vama je još jedno izdanje Kronike grada Kaštela. Evo što smo ovoga puta pripremili za vas. 1,7 milijuna kuna za projekt vodospreme u Rudinama. Krenuli radovi u Dudanovom parku. Kaštela obnavljaju kuću u Banovini. Novo vozilo hitne pomoći stiže u Kaštel Stari. Gradonačelnik Kaštela Denis Ivanović obišao je radove na izgradnji vodospreme Rudine 2 s pripadajućim tlačno-gravitacijskim cjevovodom. Projekt je vrijedan oko 7 milijuna kuna, a rok za izgradnju je 18 mjeseci. Radovi. Nerijetko ih viđamo po cijelim Kaštelima. Neke od njih jutros je obašao gradonačelnik Denis Ivanović sa svojim suradnicima. Projekt vodospreme Rudine 2 vrijeda nešto više od 7 milijuna kuna. Za stotinja kućanstava osigurat će vodu iz vodovodne mreže. U isto vrijeme gradi se i novi tlačni cjevovod koji će poboljšati pritisak vode za oko 300 kućanstava. Dakle, radi se o drugoj vodospremi na području Rudina. Projekt je vrijedan nešto više od 7 milijuna kuna sa PDV-om. Izvođači su Lavčević i Dom Komerc. Dakle, ova vodosprema će praktički pokriti ovaj sjeverni dio Rudina, tu se sigurno radi od nekoliko stotina domaćinstava koji su bez vode, a isto tako će pokriti i dio oni koji su već spojeni na vodu, ali imaju nešto lošiji pritisak, tako da smo ovom vodospremom mogu reći 99% pokrili područje Rudina, a čak i nešto šire tamo prema Kaštel Starome. Dakle, radi se ova vodosprema i radi se tlačni cjevovod koji se proteže oko neki kilometar, koji ide od vodospreme 1 do ove vodospreme 2. Rok za realizaciju projekta je 18 mjeseci. Radovi su započeli krajem kolovoza. Predviđeni završetak radova je 18 mjeseci, dakle očekivamo negdje tamo drugi, treći mjesec 2022. godine. Iako se na ovom dijelu Kaštela nakon rata izgradio određeni dio nelegalnih objekata, isti su sada legalizirani, te im je nužno omogućiti svu potrebnu infrastrukturu, istaknuo Ivanović. Pa gledajte, evo, nažalost, bila su ta neka poslijeratna vremena, ljudi su, mogu reći, iz svoje neimaštine upravo dolazili na ova područja, gradili su nelegalno, ok, zakon im je omogućio da se legaliziraju i stoga smo i mi normalno dužni osigurati svu infrastrukturu. Danas rijetko dida da će se dogoditi nelegalna gradnja, zna se nekad nešto dogoditi, ali građevni redar je dosta na terenu, kontrolira stvari, na neki način napravimo pritisak i na građevnu inspekciju koja nije pod našom ingerencijom, ali evo, rijetkosti su da se to događa. Na području Rudina, iako je jedno veliko naselje i ima dosta objekata, po prostornim planovima uistinu ima još prostora za izgradnju obiteljskih kuća. Investitor projekta je grad Kaštela, a nakon dovršetka isti će biti predan na upravljanje vodovodu i kanalizaciji. Da, dakle, grad je u potpunosti investitor ovoga projekta. Normalno, kad se izvrše tehnički pregled i dobije uporabna dozvola, onda ovaj objekat predajemo vodovodu na upravljanje. Ovim projektom 99% kućanstava na području Rudina napokon će imati odgovarajuću opskrbu pitkom vodom iz cjevovoda. Krenuli su radovi u Dudanovom parku u Kaštel Kambelovcu. Vrijednost investicije iznosi 2,2 milijuna kuna, od čega se 85% financira iz europskih fondova. Uređenjem ovog parka Kaštela će dobiti još jedan centar kulturnih i društvenih događanja. Kaštelani bi već ovog ljeta mogli uživati u novo uređenom Dudanovom parku u Kaštel Kambelovcu. Projekt vrijedan 2 milijuna i 200 tisuća kuna većinski je financiran iz europskih fondova, 85%, dok 15% izdvaja grad Kaštela. U parku površine nešto manje od 6 tisuća kvadratnih metara, planirana je ljetna pozornica, prostor za održavanje manifestacija s gledalištem za 180 posjetitelja, tihi perivoj i potporni zid kao i dio za dječje igralište.
Pa da, radi se o Dudanovom parku u Kaštel Kambelovcu. Park je površine nešto manje od 6000 kvadrata. Dugo vremena je, evo, mogu reći, stao na neki način i zapušten. Izradili smo projekt. Dakle, radi se o projektu vrijednom nekih 2.200.000 kuna. Moram naglasiti da je 85% sredstava financirano iz europskih fondova. Dakle, park će dobiti rasvjetu, staze, šetnicu, dobit će jedan dio dječjeg igrališta, ljetnu pozornicu sa tribinama i normalno ostat će ova jedan veći dio zelene površine koja će normalno, evo, služiti za građane kako za šetnju, tako i za neka kulturna događanja koja će se ovdje u budućnosti događati, s obzirom, evo, da ćemo imati i tu tribinu i ljetnu pozornicu. Radovi su krenuli prije nekoliko dana, a rok za izgradnju je 6 mjeseci. Pa rok radova je 6 mjeseci, radovi su prije nekoliko dana počeli, dakle očekivamo početak srpnja da ćemo moći biti u ovome parku. Prostor koji je godinama stajao zapušten sada bi trebao postati centar brojnih kulturnih događanja koji će zasigurno pridonijeti kvaliteti života svih stanovnika grada Kaštela. Nakon prvog posjeta župana Blaženka Bobana Petrinji i inicijalnog dogovora oko obnove škole Ivan Goran Kovačić u mjestu Gora kraj Petrinje, drugom posjetu priključili su se gradonačelnici i načelnici s područja Splitsko-dalmatinske županije kako bi pomogli obiteljima u obnovi njihovih domova, a među njima i gradonačelnik Denis Ivanović. Kako bi dogovorio modele pomoći ugroženim obiteljima iz Banovine, župan Blaženko Boban još je jednom posjetio Sisačko-moslavačku županiju. Održan je sastanak sa stožerom za obnovu potresom pogođenih područja na čelu s ministrom Medvedom. Da, prije svega, nazad 15-20 dana sam bio tu sa delegacijom Splitsko-dalmatinske županije i moram reći i ja došao do nekih novih saznanja da i naših stanovnika Splitsko-dalmatinske županije, meni dragih ljudi, korijene vuku odavde iz ovog kraja. Eto, to su mi bila meni neka nova saznanja tada kad sam bio nazad 15-20 dana tu, ali poslije našeg odlaska ovdje i preuzimanja obveze za obnovu osnovne škole Ivan Goran Kovačić u mjestu Gora, mnogi naše kolege, gradonačelnici i načelnici s područja naše županije su me zvali da se uz financijsku pomoć koju su uplatili i svoji tekući pričuva žele priključiti aktivnosti i konkretno u obnovi određenih objekata. A onda sam rekao, ok, hoćemo, organizirat ćemo sastanak gore sa stožerom, neka to bude institucionalno, neka to bude kroz instituciju, da se ne događaju šumovi u komunikaciji. I došlo je do tog dana danas. Želim se zahvaliti županu i svim gradonačelnicima i načelnicima na inicijativi koju su pokrenuli, na potporu koju nam daju, a poglavito potpori koju daju ovom narodu koji je stradao ovom razornom potresu. Drago mi je da su oni prepoznali način da dođu ovdje, da ih mi iz stožera ovdje u Petrinji informiramo o svemu što radimo, o načinu organizacije i o prioritetima. I tako koordinirane vjerujem da ćemo biti još učinkovitiji. Zasigurno ovaj narod neće ostati sam. Naše društvo je puno puta do sad pokazalo kad se nekom dijelu Hrvatske dogodi tragedija, stradanje ili katastrofa kao što se sad dogodila ovdje na području Sisačko-moslavačke, dijelu Zagrebačke, dijelu Karlovačke županije ili kao što je to bilo prošle godine u gradu Zagrebu, da smo jedinstveni. Ovoga puta pridružili su mu se gradonačelnik grada Kaštela Denis Ivanović, grada Solina Dalibor Ninčević, grada Makarske Jure Brkan i načelnik općine Podstrana Mladen Bartulović. Jednostavno nismo tili ići na svoju ruku, tili smo ipak ovdje sa službama vidjeti stanje, da nas oni upute, da oni ipak vide kome je ovdje najpotrebnije, da vide možda koje su najugroženije obitelji sa više djece. I evo, rado smo se priključili i dakle svaki od nas gradova će
praktički preuzeti jednu obitelj, odnosno po jednu kuću, i nju će potpuno obnoviti. Župan je organizirao sastanak nas gradonačelnika, dogovorili smo se zapravo da je najbolje da odemo na teren, da na licu mjesta vidimo kakva je situacija i zapravo da svako od nas, svaki grad iz naše županije, odnosno mi koji smo ovdje, a vjerojatno će biti još i gradova i općina, uzme na sebe obnovu, izgradnju ili kako već nazvati jednog objekta, jedne obiteljske kuće. Nakon odrađenog sastanka zajedno su otišli u obilazak pogođenog područja i pregled kuća koje se trebaju obnoviti. Župan Splitsko-dalmatinske županije Blaženko Boban predao je ključeve 4 vozila hitne medicine za gradove Trogir, Kaštela, Omiš i Imotski, ali i 5 vozila sanitetskog prijevoza za Split i Vrgorac u ruke ravnatelju Zavoda za hitnu medicinu Leu Luetiću. Vozila su vrijedna više od 4 milijuna kuna. Zavodu za hitnu medicinu predano je 9 vozila, od toga 4 vozila hitne pomoći, a 5 vozila saniteta. Ukupne vrijednosti 4 milijuna i 144 tisuće kuna koji se financiraju iz decentraliziranih sredstava Splitsko-dalmatinske županije. Moram naglasiti da je vozni park naše hitne pomoći jedan od najmlađih voznih parkova u Republici Hrvatskoj. Svjedoci ste sami da u posljednjih godina uistinu svake godine predajemo ovako ili sličan broj vozila, što ljudima olakšava i onaj zlatni sat. Ja moram zahvaliti i ravnatelju, a i cijeloj hitnoj pomoći. Uistinu, na jako velikom trudu i naporu koji su uložili u proteklu 2020. godinu, godinu koja nas je zadesila, još uvijek traje ta pandemija koronavirusa. Uvijek su bili na raspolaganju i ne samo za svoje hitne intervencije, nego za i potrebe i saniteta, pa i drugih stvari. Tako i danas smo na brzinu, već sada razgovarali kako će dati jedan tim ljudi za potrebe cijepljenja, mobilno, kad krene cijepljenje intenzivnije među građanima, ali podsjetit ću i da su u nizu drugih aktivnosti sudjelovali, od srca im hvala. Splitsko-dalmatinska županija uvijek će biti podrška Zavodu za hitnu medicinu. Što se tiče voznog parka i stručnih službi, odnosno njihovih timova koji rade pri hitnoj pomoći, ne mogu ne naglasiti povratne informacije koje imamo građana sa područja naše Splitsko-dalmatinske županije, a to je pohvale na račun i zlatnog sata, ali i njihove intervencije. Pri tome morate znati da naša Splitsko-dalmatinska županija je ipak županija u kojoj treba, a kad krenete od Vrgorca gotovo pola puta vodite kroz našu županiju za doći u glavni grad Hrvatske, u Zagreb. Nova je oprema uvijek dobrodošla. Godišnje prijeđemo negdje oko 4 milijuna kilometara našim, našim vozilima u Splitsko-dalmatinskoj županiji. I ako to podijelite na one, na ona vozila koja se stalno vrte, onda je to u prosjeku nekih 50-ak tisuća kilometara. S tim da ovom prilikom ćemo obnoviti vozni park za jedinicu sanitetskog prijevoza prema udaljenim destinacijama. To su vam zagrebačke bolnice, zatim Krapina, zatim Varaždinske Toplice i tako dalje, gdje vozimo naše pacijente Kalos. I ta vozila godišnje prijeđu preko 100 tisuća kilometara, tako da znate koliko mi vozimo. Mi dnevno u te udaljene destinacije vozimo 6 do 7 pacijenata. Vozni park koji mi imamo trenutno je među najboljima u Republici Hrvatskoj, mlađi je od 5 godina u prosjeku. Dakle, mislim da je negdje oko 4 godine u prosjeku kad se uzmu sva vozila iz sustava hitne medicine. Pa ima negdje oko 50 vozila za hitnu medicinu u županiji.
Vozni park sastoji se od oko 50 vozila za hitnu medicinu i 60 vozila saniteta, a zavod do sada broji između 80 i 90 timova. Poštovani gledatelji, došli smo do kraja ovotjedne kronike. Do sljedećeg gledanja, lijep pozdrav!